Dalmacija je okovana snijegom i ledom. Split je u potpunosti prometno blokiran. Evo kakva je situacija u ostalim dijelovima Splitsko-dalmatinske, Dubrovačko-neretvanske i Šibensko-kninske županije. Prava snježna mećava koja se sručila na Splitu petak ujutro nije odavno viđena u gradu pod Marjanom, a uz jak snijeg sa orkanskom burom temperatura se spustila na -4. U konzultaciji sa stožerom zaštite i spašavanja radi ugrožene sigurnosti pješaka i vozača uslijed zimskih uvjeta, gradonačelnik Splita Željko Kerum proglasio je jutros neradni dan, takozvani snježni dan, za splitske vrtiće i škole te za djelatnike gradske uprave i gradskih tvrtki. Osim onih službi koje su potrebne za nužno održavanje i servis uklanjanja posljedica zimskih uvjeta. Prema posljednjim informacijama, negdje oko 13 sati u planu je bio probni autobus prometa koji je trebao povezati četvrti brda Mertojak sa središtem Splita. Evo što nam je rekao splitski dogradonačelnik Jure Šundov o aktualnoj situaciji. Također smo u kontaktu sa svim drugima, kliničkim bolničkim centrom, prvom pomoći, javno vatrogasnom postrojbom, Ministarstvom unutarnjih poslova i prema informacijama s terena, na svu sreću nema prijava o prometnim nezgodama sa većom materijalnom štetom i sa fizičkim ozljedama, nema u traumi i na hitnoj pomoći primanja lomova i ostaloga, barem nemam tu informaciju do sada, znači da smo uspjeli iskoordinirati dobru akciju i da su ljudi poslušali. Ovaj prioritet u gradu Splitu, a to je linija broj 3 koja povezuje Lovrinac i Brda. Čim se uvjeti za takvu jednu situaciju stvore, mi ćemo poduzeti sve da onda normaliziramo stanje, naravno u onoj mjeri koliko to uvjeti dopuštaju. Petar Vuletić, šef zimske službe u županijskim cestama, kaže kako su od 2 sata ujutro njihova vozila na ulicama posipaju ceste solju i sipinom, no zbog siline snijega i prave mećave sa snježnim zapusima, ceste je praktički nemoguće očistiti. Najviše snijega je napadalo na području Vrgorca, a kao što sam malo prije rekao, ceste prve razine su prohodne, znači sva raspoloživa mehanizacija je na prvoj razini. I mi ne idemo dalje čistiti dok imamo problema na prvoj razini. I evo, do sada nismo imali problema da je prva razina cesta bila problematična, da se nije moglo voziti. Sa zimskim gumama i lancima može se ići cestama prve razine. Ujedno, gradski prijevoznik Promet nije pustio autobuse u promet zbog teških okolnosti. Ipak, znači, sigurnost na prvom mjestu. Ukoliko budu uvjeti da se može prometati, mi ćemo pokušati uspostaviti liniju. Ukoliko ne budu uvjeti za sigurno prometovanje, mislim da ćemo u dogovoru, naravno, sa ostalim službama i kolegama, onda ipak ćemo napraviti uspostaviti liniju ili ne. Jel? Tako da za sad ne bi precizirao sa sigurnošću ili ne. Unatoč lošim uvjetima, policija nije zabilježila veće nezgode. Policija isključuje iz prometa automobile bez zimske opreme. Mi smo u koordinaciji s cestarskim službama koje čiste određene prometnice, zapravo prema svojim planovima prioriteta, i kad se te prometnice ispretiraju, promet se pušta ukoliko je došlo do nekih značajnijih zatvaranja prometa. Dakle, na svim onim cestama gdje se može u kontinuitetu čistiti i u vozi, dakle gdje promet može biti u funkciji, nema nekih posebnih ograničenja, osim što vozače upozoravamo na oprez i na obavezno korištenje i posjedovanje zimske opreme, dakle zimskih guma ili ljetnih guma sa lancima na pomorskim kotačima. Ujedno, u Splitu su otkazana ročišta na sudu kao ispiti na fakultetima. Zračna luka u Splitu je zatvorena za promet, a željeznički promet se odvija uredno. Iz splitske bolnice poručuju ne dolazite na preglede ako nije zaista prijeko potrebno. Splitska hitna pomoć do nešto prije podne zabilježila je 17 intervencija, najviše zbog lomova uzrokovanim padovima. Od tih 17 većina je stradala tako da je pala na dlan ruke, dakle to su lomovi u ručnom zglobu. 80%, a imali smo i 2-3 luksacije ramena i također iščašenja skočnog zgloba. To je otprilike rezultat dosadašnjih padova, a u toj slobodnoj disciplini je stradala i jedna naša sestra koja je morala biti operirana jer je slomila bedrenu kost. Isto tako kod pada. Znači, ja poručujem građanima da se pripaze, da izbjegavaju sklisku cestu i da se više drže toplog doma dok ne prođe ova oluja. U Splitskoj luci trajekt Bartol Kašić zbog jakog vjetra udario je u obalu. Nitko nije ozlijeđen, nema prodora mora. I katamaranski promet iz Splita je sa srednjodalmatinskim otocima bio u prekidu do daljnjega.
Snijeg otežava promet u gotovo cijeloj zemlji. Trenutno nema slobodnog pravca kojim se mogu kretati kamioni sa prikolicama i tegljači u polu prikolicama iz unutrašnjosti prema Dalmaciji. Zimski uvjeti proglašeni su u cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji s otocima u Vrgorcu, Metkoviću, Pločama i na Pelješcu. Na području Splitsko-dalmatinske županije danas u prijepodnevnim satima angažirano je 40 ralica na uklanjanju snijega sa prometnica koje je noćas napadao, a pada i dalje. Glavne prometnice na području županije su ipak prohodne, ali uz obaveznu uporabu zimske opreme. I na prometnicama na otocima Braču, Šolti, Hvaru i Visu, gdje također pada snijeg, posipa se sol. Najgore je stanje na području Imotskog gdje jaki vjetar povremeno stvara nanose snijega i do 2 metra visine, a problem je što zapuhivanje vjetra stvara nove nanose snijega odmah nakon što ralica prođe te ukloni prethodne nanose. Evo što javljaju naši dopisnici iz Imotskoga, Sinja, Metkovića, Drniša. Imamo i snimke koje je zabilježio Lovrenco Vladislavić sa trajekta koji je napuštao Supetar te njegov dolazak u Split. Iz Državnog hidrometeorološkog zavoda prognoziraju da će snijeg u većem dijelu zemlje padati sve do utorka ili srijede. Nakon toga bi vrijeme trebalo postati vedro, a temperature još niže, posebice u istočnom dijelu zemlje.